Kad je u pitanju ekonomičnost na trčanju duge staze, veliku igru igra kadenca trčanja. Kadenca trčanja je broj koraka u minuti. Zašto je važno? Gravitacija je najveći suparnik tijelu u gibanju, u trčanju. Sila kojom stojimo je jedno. Kada trčimo, 4 puta se povećava naše zglobove. Kada je najosjetljiviji? Ona faza kada dodirnemo podlogu i za vrijeme dok zapravo opterećujemo jednu nogu. Te sile tada prolaze kroz naše tijelo, našu nogu koja je dotaklo tlo. I zato je vrlo mudro da zapravo smanjimo utjecaj te sile na naše zglobove. A to ćemo postići tako da ćemo povećati kadencu trčanja. Iako postoji satovi koji će ti točno u svakom trenutku reći koju kadencu trčanja imaš, ipak preporučam da brojiš. Brojenje uopće nije loše, nije niti dosadno. Ako nije dosadno toliko puta okrenuti se u bazenu, toliko puta raditi isti pokret dok trčimo, pa što je onda problem brojati do 180 i povremeno pročekirati koju kadencu imaš?